Srdačan pozdrav svima i zahvaljujem što ste došli na ovu konferenciju za novinare. Na neki način zadovoljstvo mi je predstaviti izmjene Zakona o dobrovoljnom zdravstvenom osiguranju vezano uz povećanje cenzusa za dopunsko zdravstveno osiguranje. Vjerovatno ste već čuli da je koncem ovog mjeseca Upravno vijeće Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje povećalo cenzuse temeljem odredbi zakona koje ih praktički obvezuju za indeksaciju cenzusa vezano uz inflaciju, odnosno rast plaća. Tako da su, da sa 1. siječnja sljedeće godine stupaju na snagu cenzusi u visini, dakle za po članu obitelji sa 2065 kuna na 2251 kunu i za samca sa 2582 kune na 2814 kuna. Ovaj prijedlog zakona predviđa još jedno povećanje i reći ću vam zašto. Zato što očekujemo da će primjena i povećanja minimalne plaće i plaće kroz ovu godinu i uvođenja dodatka na mirovine, odnosno povećanja obiteljskih mirovina za 10%, da bi zbog toga u veljači, ožujku, travnju došlo do ispadanja jednog dijela umirovljenika i radnika iz dopunskog zdravstvenog osiguranja na teret države. Dopunsko zdravstveno osiguranje koje plaća država, plaća za u ovom trenutku za 280 tisuća u grubo građana Hrvatske po ovim cenzusima. Plaća dopunsko i za još 200 tisuća građana, to su studenti, dobrovoljni davaoci krvi, invalidi, to ide polica na teret države. Dakle, mi želimo povećati obuhvat toga sa onih važećih 1. siječnja sa 2251 na 2500 kuna po članu obitelji i želimo to povećati sa onih važećih od 1. siječnja 2814 na 3130. Time se nekako približavamo i zaštiti naših građana do granice siromaštva. Treba reći da ovo nisu cenzusi samo za umirovljenike. U ovom trenutku od 298 tisuća najsiromašnijih građana Hrvatske koji su zaštićeni i kojima je se dostupnost zdravstvene zaštite osigurava ovim cenzusima, odnosno besplatnom policom, od 298 tisuća 116 je umirovljenika, a 182 tisuće su radnika, mlađih ljudi koji su nezaposleni, koji ostaju bez posla, koji su višečlane mlade obitelji. Dakle, time osiguravamo veću dostupnost zdravstvene zaštite, a mislimo da bi trend koji je bio pada broja osiguranika na teret državnog proračuna do sada stagnacije prošle godine, jer smo mi prošle godine za preko 500 kuna digli te cenzuse, opet na moju inicijativu, da bi sad došlo do blagog rasta i procjenjujemo da bi moglo umjesto sadašnjih 298 ili 300 tisuća barem porasti ovaj broj za još 70 tisuća najsiromašnijih građana Hrvatske. Ovdje je nešto interesantno i što bi volio skrenut pažnju. U raskoraku su podaci koje čujete svaki dan o siromaštvu umirovljenika i ovih 116 tisuća umirovljenika pod ovim cenzusima. Zašto je to tako? Zato što tamo imate statističke prikaze mirovina po pojedincu, a ovdje za cenzuse se uključuje jedan institut, vrlo kvalitetan prihodovni cenzus.
Neki od tih umirovljenika žive parovima, neki žive u obiteljima, dakle, ako ne živi sam, nego u okviru obitelji, onda ide prosjek primanja cijele obitelji. Neki imaju svojih nekretnina koje iznajmlju, neki imaju svojih apartmana, neki su prodali ili prodaju zemlju ili neku drugu nekretninu, sve to ide u prihode. U prihode ne ide samo ono što je isključeno zakonom ili odlukom vlade, kao na primjer ova dva dodatka što su data u toku ove godine, dakle energetski dodatak i inflatorni dodatak, oni odlukom vlade ne idu u ove prihodovne cenzuse. Dakle, sve ostalo, ako dobiju božićnicu od gradova, općina i tako dalje, sve to ide u prihode. Vrlo, vrlo kvalitetan i vrlo pravičan cenzus koji imamo kod dopunskog zdravstvenog osiguranja. Evo, upućujem ovaj prijedlog zakona po hitnom postupku. 48 zastupnika je potpisalo hitni postupak iz vladajuće većine, ali i iz oporbenih klubova, i očekujem da ćemo ga raspraviti negdje u siječnju i da bi mogao stupiti na snagu u veljači 2023. godine, točno onda kad će i konkretno umirovljenici, o njima najviše govorimo od kad sam u Saboru, dobiti povećanje obiteljskih mirovina i najniže mirovine za 3%, odnosno obiteljskih mirovina za 10%. Evo, ukratko, to je, kratak je zakon, dva su članka, samo povećanje ovih iznosa. Naravno, iznosi će biti sada u eurima, to iznosi, da budem precizan, cenzus za samca će iznositi 415,42 eura, a cenzus za člana obitelji 373,56 eura. Evo, to je ono što sam ja vama imao reći vezano uz ovaj prijedlog zakona koji je danas upućen u saborsku proceduru, a sada sam vam na raspolaganju za pitanje po ovom zakonu i eventualno ako vas još nešto interesira.